Studio Perlice. Vrijeme je da još jedno nedjeljno jutro učinimo šarenim i raspljesanim, a u tome će nam kao i uvijek pomoći naše malene prijateljice, polaznice studija za pjevanje, ples i scenski govor Perlice, uz koje, uz dobru zabavu, uvijek i ponešto novo naučimo. Već znamo da nije lijepo svađati se i nazivati nekoga pogrdnim imenima, no priznajte da se mnogima od vas dogodilo da u jeku svađe s, na primjer, nekom prijateljicom lupite gusko jedna. Sad tu slijedi jedna zanimljivost. Čovjekove predrasude o osobinama životinja koje su posljedica priča i bajki testirao je Nobelovac Konrad Lorenz i dokazao da je od guske pametnija jedino svinja. O svinjama o tom potom, no guska se, iako je malo svojeglava, voli družiti, ljubiti, privržena je i osjećajna. Naime, guske imaju razvijen osjećaj za zajednicu i bogat društveni život, suosjećaju s problemima drugih gusaka i sposobne su voljeti jednu gusku ili gusana tijekom cijelog života, a moguće ih je i dobro izdresirati. Poznato je nadalje iz daleke prošlosti da su gakanjem guske spasile stari Rim. Naime, jednom davno je došlo do bitke između Rimljana i Gala u kojoj su Rimljani sramno poraženi. Dio stanovnika sklonio se na brežuljak Kapitol koji je jedini bio utvrđen i zbog strmih padina teže dostupan. Budući da se opsada odužila, jedne noći prišuljali su se Gali po tvrđavu i tiho se počeli penjati podupirući naizmjenično jedni druge. A to su radili tako vješto da ih straža na bedemima nije primijetila. Psi i pjetlovi su spavali, ali probudile su se guske, čuvarice hrama boginje Junone, koje su počele glasno gakati i lepetati krilima, time probudile Rimljane koji su se tako uspjeli obraniti. A mi ćemo sada saznati što se dogodi kad guska krene u šetnju.